Dobar vam večer, poštovani gledatelji. SDP s koalicijskim partnerima drži prvo mjesto u prvoj izbornoj jedinici koja obuhvaća središnji dio grada Zagreba i južni dio Zagrebačke županije. No, iznenađenje je nagli rast Domovinskog pokreta, a koji sada uživa potporu 11,3% birača. Pokazala je to anketa, a koju je pred sam početak predizborne kampanje provela Agencija za ispitivanje javnog mijenja Digital 2X1. Prema anketi koju je provela Agencija za ispitivanje javnog mijenja Digital 2X1, u prvoj izbornoj jedinici SDP s koalicijskim partnerima ima potporu 29,2% birača. HDZ predvođen Andrejem Plenkovićem uživa potporu 27,4% birača, dok je platforma Možemo na 12,2%. Domovinski pokret pak može računati na 11,3% birača, dok je Most prema anketi na 4,6%. Prema navedenom istraživanju, SDP-ova koalicija i HDZ osvajaju po 5 saborskih mandata, a na po 2 mandata mogu računati Možemo i Domovinski pokret. Most i Hrvatski suverenisti uživaju potporu 4,6% birača, ali ne prelaze izborni prag kao ni ostale stranke. Između dvije vodeće stranke mala je razlika u prvoj izbornoj jedinici. SDP velik skok može zahvaliti potpori koju je lijevom bloku dao Zoran Milanović, koji se dalje nameće kao mandatar za sastavljanje vlade nakon izbora. HDZ je u ovoj izbornoj jedinici istaknuo Andreja Plenkovića, što svjedoči u prilog tome da se ovdje stavljaju jake karte na stol. Potpora platformi Možemo je u padu, što se može objasniti vraćanjem birača ljevice SDP-a nakon Milanovićevog političkog manevra. Uz SDP najveće iznenađenje u prvoj izbornoj jedinici je Domovinski pokret, koji ima nagli rast potpore. Naime, anketa je rađena nakon što je potpisan sporazum s nekoliko stranaka i neovisnih pojedinaca, među kojima je i stranka Prava i pravda Mislava Kolakušića, a koji će biti nositelj upravo u ovoj izbornoj jedinici. Biće zanimljivo zapratiti hoće li Mislav Kolakušić u idućem razdoblju kao kandidat protestne baze uspjeti privući određeni broj neodlučnih birača, kojih je još uvijek 9%, kao i to hoće li se neka druga politička opcija približiti izbornom pragu. Zanimljivo i to je da je porastao broj birača koji namjeravaju izaći na izbore i sada iznosi oko 65%. U Osijeku se danas na jednom mjestu moglo vidjeti bogatstvo tradicijske baštine brojnih nacionalnih manjina. U sklopu manifestacije Šarana jaja bojama grada predstavljeni su njihovi blagdanski običaj. No, interes izlagača bio je manji nego prijašnjih godina jer je događaj i ovog puta umjesto na Cvjetnicu organiziran na Veliku subotu. Kako se za blagdane pripremaju Mađari i što se mora naći na njihovom uskršnjem stolu? Za odgovor na ovo pitanje ne morate otići preko granice, već na Osječki trg Slobode, na koji se smjestio dio prikaza blagdanskog života mađarske nacionalne manjine, čiji su pripadnici za građane priredili pravu gozbu. Mi kao i obično, kao i svi drugi, evo, imamo uskršnju šunku, nezaobilaznu jaja, rotkvicu, mladi luk, hren u vrhnju i možda nešto drugačije kao ostali. Mi imamo, evo pokazat ćemo vam, svježi sir sa paprikom. Paprika je kod nas jako, jako bitna. Evo, i za Uskrs je imamo, jel što u paprikašima, perkeltima, paprika je nezaobilazna. Ljuta ili blaga? Ko kako voli, mi više volimo ljuto. Nakon glavnog jela kolači, a posebno ukusni, bili su oni po njemačkoj recepturi. To je naš kuglov poznati, pa onda imamo jednu gospođu koja je umjetnica za izradu tih delicija, pa je ova to jezda sa zečićima, pa imamo jaje na oko, to je isto onako prigodno. Jel, to, biti, to je nešto novo, ali prigodno je za Uskrs, pošto su jaja u pitanju. Imamo razno razne keksiće sitne, rolac sa lješnjakom i tako. To su naše uobičajene stvari koje mi skoro svake godine izlažemo, to je prodajemo. Deserti su to koji se često nađu i u slavonskim kućama, jer Njemci već stoljećima svojom kulturom obogaćuju onu lokalnu, a sve više u zadnje vrijeme to čine i Ukrajinci. Drago nam je da uključili su se i Ukrajinci koji su prognani iz Ukrajine zbog ruske agresije. Oni su se uključili u rad udruge i izrađivali smo pisanice. Imali smo niz radionica pisanica i naravno najbitnija nam tradicija najstarija, a to je oslikavanje pisanica voskom i naravno i bojama. I ako prije to su bile uvijek samo prirodne boje, mi smo sad malo modernizirali. Imamo jedan kruh koji je također jako bitan za Uskrs u Ukrajini, koji se zove paska, koji svaka gazdarica izrađuje sa velikom ljubavlju. Na sve što rade ponosni su i u gradu Osijeku. Ja bih rekao da
Nacionalne manjine su zapravo, od kad grad Osijek postoji, njegov sastavni dio. Dakle, grad Osijek je multikulturalan grad, time se ponosimo. Dakle, velik broj nacionalnih manjina. Ističem i posebno dobru suradnju grada Osijeka, dakle ove gradske administracije s našim vijećama nacionalnih manjina i predstavnicima nacionalnih manjina s kojima gotovo po svakodnevnu komunikaciju održavamo, ali evo i putem ovih manifestacija oni mogu sve ono što rade predstaviti evo i svim posjetiteljima. Ovaj dan nije mogao proći bez glavnog lika uskršnjeg Zeke, koji se uz manjine uputio na Osječki trg. Došao je da donese poklone sve tamo u kutijama kad djeca dođu da možemo staviti. Tu je i njegov kolega. Kokoška je tu, ona ima jaja, finošarana, sve ok za djecu. Čim dječica dođu bude. Znači ono što je na vašem štandu, je li to snijela ona? Je, sve je ona snijela, pa da. U darivanje najmlađih građana uključili su se i predstavnici Osječkog SDP-a. Kao i svake godine, SDP Osijek prikupio je čokoladna jaja koja će podijeliti svojim najmlađim sugrađanima. Izuzetno nam je drago da se na ovaj način možemo uključiti evo u ove radosne uskršnje dane u kojima nas je ok ove godine ipak susrela i predizborna kampanja, ali ovo su aktivnosti koje mi i inače provodimo. Evo još jednom bih htio zahvaliti svima koji su evo danas ovdje i onima koji su okupljeni naravno na otvorenom prostoru u gradu Osijeku. Želim svima poželjeti sretan Uskrs i sve najbolje za blagdane. Iako se skupila poprilična gužva, manifestacija Šarana jaja bojama grada ove godine okupila nešto manje sudionika u odnosu na prethodne, a razlog tome je, smatraju mnogi, što je događaj i ovoga puta organiziran na Veliku subotu, kada i sama crkva nalaže mir i tišinu, a zbog toga je izostao i tradicionalni ples. Kad je to na Veliku subotu, neće vam niko plesat ni pjevat. Mislim, to se mora promijeniti definitivno. Tako da smo mi ove godine samo sa izložbenim štandom i malo gastro ponude i to vam je to. Nemamo nešto. Prije smo i plesali i pjevali, ali nažalost kad je to tako. Prošle godine se ova manifestacija održavala uoči cvjetnice. Jel? Nažalost, evo danas je to Velika subota kad bi realno svi ovi izlagači, odnosno članovi tih udruga, manjinskih udruga koji evo žive uopće te korizmene i uskršnje blagdane i pričaju, govore nam o tome kako bi to trebalo izgledati, de facto izlažu baš danas na tu Veliku subotu koja bi trebala biti dan nekakvog mira, tišine, molitve, obiteljski dan, pripremanja zapravo za ovaj sutrašnji, uskršnji dan. Jel? Tako da, kažem, žao mi što organizatori nekako kao da nisu osjetljivi na tu tematiku, jer evo, vjerojatno bi onda izlagača bilo puno više da je to recimo dan uoči cvjetnice. Unatoč tome, Osječani su dobili priliku barem na kratko zakoračiti u tradiciju svojih sugrađana drugih nacionalnih pripadnosti, te se s njima podružiti i razmijeniti iskustva u pravom proljetnom blagdanskom ozračju. A na Trg Slobode točno u podne stigla je i velika uskrsna atrakcija, moto Zeke koji su ponovno potvrdili da su bajkeri ljudi velikog srca. Tradicija je to koja je postala neizostavan dio blagdanskih običaja kako u drugim hrvatskim gradovima, tako i u Osijeku, a već odavno nadilazi lokalne granice, pa se u nju rado uključuju i motoristi iz susjednih zemalja. Tutnjava motora i dječji smijeh ispunili su Osijek. Uskršnji Zeko i ove blagdane odlučio na kratko postati bajker, te na limenom ljubimcu tik prije Uskrsa počeo obilaziti i darivati najmlađe građane, te svojom pojavom dodatno zagrijao već sunčanu subotu. Toliko je vruće da moram i torbu skinuti. Ali splatilo se. Pa da. Što hoćeš od Zeke? Sve živo. Ajde, nabroj mi malo. Živi pas, role, skateboard, 100.000 lovica, svašta. Jel bi se voljela voziti na motoru? Da. A već sam se vozila kad sam bila s bakom u Međimurju. I bilo mi je super. Ja sam ovdje bila kao mala i voljela sam ovo, pa nisam bila dugo, pa sam se htjela malo vidjeti šta ima. Jesi znala da Zeko vozi motor? Znala sam, zato što mi je mama rekla. I kako ti se sviđa? Sviđa mi se jako. Jako je čudno, zato što inače zečevi ne dolaze baš na motorima i ne voze motore. Kako to da si došla ovdje? Pa evo, došla sam vidjeti malo Zeke i to. I što želiš za Uskrs od njih? Pa htjela bi da nam donesu puno ljubavi. Moto Zeke nisu samo atrakcija za mališane, već ih rado podržavaju i nešto stariji.
Dolazimo dosta često, skoro svake godine, ajmo reći, pa volimo i motore, i volimo i motozeke, i motomrazove, tako da dosta često posjećujemo ovakve manifestacije. Vidim i svih generacija ovdje ima, vidim hrpu djece, tako da ovo je nešto prekrasno. Prvi put? Prvi puta. Prvi puta smo mi, došli smo ovdje zbog naših malih kumića i to je to. I kakvi su vam dojmovi? Prekrasno nešto. Treba ovo svake godine biti. Ova akcija duga je skoro 20 godina, te iza nje stoji Motoklub Osijek, čiji članovi svoju ljubav prema motorima prenose i na vlastitu djecu. Tako je i u obitelji Alena Badera, kojega je došla podržati 15-godišnja kćer Sara, pa je umjesto njega uskočila u krzneni kostim. Bajkarska obitelj, jel, i brat, i stari, i ona, i tako da su svi ono, vezani smo za klub. Radimo humanitarne akcije tokom cijele godine, ljudi nas prepoznaju kao take. Čujte, svi imaju predrasude, bajkeri su ovaki, onaki, jel, ima svega, ali mi pokažemo da smo biti normalni ljudi koji svako drugi, tako da to je naš bit, da uveselimo, koliko vidite koliko je ljudi, pa to je, nema ništa ljepše nego djeca kad su sretna. Premda su tek danas stigli u Osijek, motozeke su i prethodnih dana imali pune ruke posla. To traje od prošlog tjedna, znači Vukovar, Nuštar, Zabok, Zagreb, Darda, Bilje. Evo ovdje, udruga Dark iz koje smo samo prije došli i nakon ovoga idemo još u Sarvaš jer ne mogu na ovaj veliki trg doći svi mališani, pa ćemo mi otići kod tih mališana i njih pokušati uveseliti pred ove prazničke dane. Ova priča ne prelazi samo lokalne granice, već i državne, pa su Osjećane i ovoga puta podržali prijatelji iz Slovenije, Vojvodine te Bosne i Hercegovine. Obzirom da smo bratski klub sa Motoklubom Osijek, naravno na sve njihove akcije, mi se rado odazivamo i ova nam je jedna od najdražih pored motomrazova. Koji je najbolji dio? Je li to druženje, darivanje djece? Pa sve ukupno. Znači, dječji osmijeh je nešto što se ne može platiti. Ono što je nama najdraže je upravo to da darujemo djecu, da uveselimo djecu. A veliko hvala Motoklubu Osijek za sve što čine uputili su i predstavnici grada. Oni provode niz drugih humanitarnih akcija i pomažu nama, gradu Osijeku, kad mi imamo određene manifestacije na području grada, dakle, kad usmjeravaju promet, dakle, rade onako u pozadini. Često se to ne vidi, pa želim zato ovim putem istaknuti, zahvaliti im na tome, uz one moto susrete, evo, što okupi veliki broj gostiju, njihovih prijatelja, samim tim i naših prijatelja, uz koncerte na lijevoj obali. Pravi spektakl građane očekuje u lipnju, jer osječki motoristi proslavit će 50. rođendan svog kluba. Dan uoči Uskrsa na Veliku subotu, diljem Slavonije i Baranje održavaju se uskrsni sajmovi. I u Valpovačkom perivoju obojanom proljetnim bojama ispred dvorca Prandao Norman održan je u okviru manifestacije Uskrs u Valpovu tradicionalni sajam eko i etno proizvoda, a pripremljen je i bogati program za najmlađe. Sunčana Velika subota u perivoju Valpovačkog dvorca. Izvrsna prilika za prošetati se, zaokupiti vrijeme djeci, ali i kupiti posljednje ukrase, slastice ili darove za Uskrs. Iznenađen sam, vrlo je lijepo, vrlo je lijepo. Nisam ni očekivao tako. Super je, odlično. Koga ste to poveli? Ako smijem... Moja unučica. Šta ona kaže, nešto vidla što je zanimljivo? Pa boji se malo ovog velikog zeke, ali već se malo oslobodila. Dobro je, super. Evo kod mace je tamo. Jeste vi našli nešto za sebe, možda na sajmu? Pa sad smo tek stigli. Naći ćemo sigurno. Sad sam stigao, sajam je odličan. Malo nek bude uskršeg veselja i u tom obliku zabave. I može svako sam sebi ono što mu se sviđa. Jeste vidjeli možda nešto za sebe ili za nekakav dar uskršnji? Pa uglavnom smo darove već namirili. Ovako došao sam više informativno pogledat šta ima i tako. Lijepo je šareno. Lijepo i puno ljudi, puno mladih i tako, dobro je. Odličan je, super atrakcije za djecu i eto, zabava za cijelu obitelj. Ako smijemo pitati koga ste poveli na sajam? Da, pa svoju kćer. Što ona kaže, nešto oduševilo ovdje? Pa ništa, samo je bitno da se djeca zabave. Jesi si možda sudjelovala u nekim ovim igrama? Ne. Nisi još? Tek smo stigli. Stignemo. Jeste vi možda nešto za sebe našli ovdje? Pa nisam za sad, tek smo stigli, ali pogledat ćemo, vjerojatno ćemo nešto naći.
Lijepo je da je ovako šareno pred Uskrs. Pa je, da. I lijep je dan, znači ljudi se druže, djeca se druže, zabavljaju, lijepo je. Odlično, super ideja i jako lijepo nešto za djecu, tako da evo, uživamo i lijepo je vrijeme, tako da odlično. Imamo pitati s kim ste to došli. Evo, ovo mi je sin. Odi! Ne! Nećeš? Ne bi pričao. To je moj sin Matijas. Šta on kaže na... Sestra moja sa djecom, negdje pa tražimo se. Pa zapravo su i moji napuhanci odlični, evo jaja su nam ovdje, tako da mislim da mu se sviđa. Jeste sudjelovali možda ovim nekim igrama? Evo, bojali smo ove pisanice, odnosno lijepili, pa smo ih sad tamo dolje spuštali, tražili već što jesu, evo sad je ožednio, pa smo otišli posti čaj. Tako da, evo, odlično. Lijepo šareno, pred Uskrs, jeste možda našli neki dar još što je preostao za Uskrs? Pa mislim da ćemo to na kraju. Na kraju kad budemo odlučili se ići kući, onda ćemo možda još pogledati što se nudi, nešto uzeti za najbliže, tako da je to. Novogodišnji Uskrsni sajam u Valpovu bio prije svega posvećen najmlađima. Za njih je organiziran veseli uskrsni parti uz bojanje lica, žonglerske predstave, igre i radionice. Svoje su eko i etno proizvode na sajmu pak predstavila brojna obiteljska poljoprivredna gospodarstva, obrtnici, udruge i domaće radinosti. Drago nam je što smo ovdje danas, mada je skoro Uskrs, ali uvijek ljudi ima koji su zainteresirani za nešto slatko, pogotovo domaće proizvodnje, zdrave, pa uvijek bude neki kupaca koji se iznenade kad prvi puta vide ovako nešto. Naravno, kupaca ima uvijek i lijepo prezentiramo na ovakvim sajmom i prezentiramo naš proizvod da ljudi mogu isprobati, a ne samo pročitati na društvenim mrežama o nama. Imamo krem medove što je onako, ajmo reći, inovativno. Naprimjer, to su krem namazi od meda, u biti guste teksture koje se mažu na kruh, ajmo reći, za doručak. Prije svega imamo malo dijete zbog kojeg smo to i htjeli napraviti. Kako je onako teško djecu prisiliti da uzmu nešto zdravo, htjeli smo nešto tako, eto, domaće napraviti za kruh. I imate, znači, pekmez šljiva i marelica i ajvare ljuti i blage. Ajvari su onako isključivo domaći, znači samo pečena paprika, bez octa, bez patlidžana. Imamo uskrsni aranžman i kućni više, jel ovako, jel, i personalizirane vijence za vrata koje najčešće ljudi uzimaju. Lijepo šareno uskrsno. Lijepo. Sudjelovala i zajednica tehničke kulture Valpovo Belišće koja se predstavila s novim olovkama za 3D crtanje. Djeca izrađuju uskrsne ukrase sa 3D olovkama. Mogu primijetiti da im se to jako sviđa. Neka djeca koja su ovako malo nestrpljiva, onda malo imaju problema jer im se plastika stalno odljepljuje. Ali moraju malo razvijati strpljenje da bi to uspjeli izvesti do kraja. Imamo zečiće, imamo jaja i tako, svašta rade. Osim 3D olovaka, isprintali smo na 3D printeru i zečiće, pa ih malo ih upoznajemo zapravo što se može raditi sa 3D printerom. Uskrsni je sajam koji sa svojim popratnim sadržajima poput projekcija animiranih filmova, uskrsnim igraonicama i druženjem s motozekama iz motokluba Dva grada, već postao i dio uskršnje tradicije za grad Valpovo. Tradicionalno svake godine uoči Uskrsa na Veliku subotu, grad Valpovo u suradnji s turističkom zajednicom i Valpovačkim poduzetničkim centrom organizira uskrsni sajam koji je u biti namijenjen i prezentaciji svih onih naših proizvoda koje obiteljska poljoprivredna gospodarstva, naši obrtnici imaju za prezentirati i za, na kraju krajeva, i za prodati svim posjetiteljima, ali jednako tako imamo program za naše najmlađe, za roditelje i za sve one koji dođu posjetiti naš Valpovački uskršnji sajam. S posjetiteljima uskrsnog sajma podružili su se i članovi Domovinskog pokreta koji su danas u središtu grada darivali najmlađe Valpovčane prigodnim uskrsnim paketićima, ali i građanima poželjeli sretan Uskrs. Evo nas u Valpovu na druženju sa našim sugrađanima. Pri kraju ovoga velikog tjedna Domovinski pokret se odlučio i darivati naše najmlađe sugrađane sa prigodnim paketićima kao i sve ostale. Izuzetno nam je zadovoljstvo što smo danas ovdje u Valpovu i u okviru svojih predizbornih aktivnosti i obilaska terena i na kraju krajeva i druženja sa građanima. To su neke aktivnosti kojima će Domovinski pokret u ovom razdoblju pokušati ostvariti što bolji rezultat na dolazećim parlamentarnim izborima. Pozdravljam što su nam došli u goste predstavnici i kandidati liste Domovinskog pokreta 4. izborne jedinice koji će predstavljati našu županiju, a u isto vrijeme i naš grad u parlamentu Republike Hrvatske. Samim ovim činom što su došli i pokazali se ovdje i tražili glas od naših sugrađana, pokazali su jedan dio da će se zalagati za naš grad,
za naše sugrađane. A do zahuktavanja predizborne kampanje pred građanima je ostatak uskršnjih blagdana koje će zasigurno provesti uz svoje obitelji. A veselo i šareno uskršnje raspoloženje vladalo je danas i susjednim Belišćem. I tamo je naime održan uskrsni sajam u okviru manifestacije Uskrs u Belišću, a glavna zvijezda bilo je i najveće uskršnje gnjezdo s čak 1000 pisanica. Prema našim starim... Belišanski trg Ante Starčevića postao je na jedan dan pozornica za uskrsnu fantaziju. Uskršnji zec ovdje je napravio i svoje najveće gnjezdo koje je sakrio ni manje ni više nego 1000 pisanica. Pronašli su ih mališani Belišća koji su uz šarenu pisanicu dobili i darove. A za uskrsne pisanice za najmlađe pobrinuli su se najstariji. Uskrsnom zeki ove su godine pripomogli članovi Matice umirovljenika Belišće, njih 12-ak, a koji su obojali 1000 pisanica za najveće gnjezdo. Tradicionalno Matica umirovljenika farba jaja za ovo veliko gnjezdo godinama. I to dobijemo 1000 jaja i to sve ofarbamo za to. I kao što možete vidjeti, koliko traje kuhanje jaja, farbanje? A, celo do podne smo kuvali, do 2 sata smo bili, dok smo sve ofarbali, pa namazali slaninu da se sjaje, pa da budu lepa, pa poslagali u kutije. U programu ovogodišnjeg uskrsnog sajma u Belišću sudjelovala i likovna udruga Belart. Oni su organizirali likovne radionice za najmlađe. S obzirom da različita struktura djece od godinama, pripremili smo i bojanke na temu zečeva. Djeca mogu i kreativno raditi, gnjezda, jaja i sve. I pripremili smo jedno veće platno sa jajima koje treba ukrasiti. Obojana su, ali treba ukrasiti i tako malo, prilagodimo se. No nije sve bilo samo za najmlađe. Na uskrsnom sajmu i u Belišću sudjelovali su brojni lokalni proizvođači, OPG-i, obrti i kućne radinosti. Cilj je bio predstaviti sve ono što oni nude i novi omogućiti građanima da pred Uskrs pronađu poneki dar ili ukras. Uskrsni sajam po prvi je puta održan na novouređenom, modernom i urednom središnjem belišćanskom gradskom trgu Ante Starčevića. Ja se nadam i vjerujem da će na ovom našem novom trgu, koji je u tehničkom opisu kazao da će to biti dnevni boravak grada, ja se nadam da će se naši sugrađani tako i osjećati ovdje, od onih najmanjih do onih najstarijih, i da će danas ovdje u Belišću provesti jedno lijepo prijepodne na Veliku subotu. Bilo je tu i prigodnih darova, natjecanja, radionica za djecu i s djecom, fotokutak, glazbeni pult, neobični zečevi i pregrš drugih iznenađenja. I ovaj događaj kao i onaj u Valpovu danas su posjetili motozeke iz motokluba Dva grada. Ovog Uskrsa ćemo spavati jedan sat kraće, no zato ćemo duže moći uživati u dnevnom svjetlu. U 2 sata u noći kazake na satu će se pomjeriti unaprijed jer započinje ljetno računanje vremena. Premda se već duže vrijeme planira ukidanje prelaska iz zimskog u ljetno računanje vremena i obrnuto, večeras nas ono ponovno očekuje, što će neke razveseliti, no nekima ide na živce. Kazaljke na našim satovima tako će se pomaknuti za 1 sat unaprijed, s 2 na 3 ujutro, pa bi se neki mogli na Uskrs probuditi neispavani i razdražljivi. Međutim, na ovaj se način bolje iskorištava sunčevo svjetlo te se štedi energija. Do sada se tako električna energija obračunavala po višoj tarifi od 7 do 21 sat, a s prelaskom na ljetno računanje vremena to će biti od 8 do 22. Niža tarifa do sad je vrijedila od 21 do 7 ujutro, a sada će se obračunavati u periodu od 22 do 8. A tu su još neke stvari na koje valja pripaziti. Vozači od ponedjeljka više ne moraju danju imati upaljena svjetla, izuzev motocikala i mopeda, no unatoč tome što nije nužno, preporučuje se da ih se i dalje koristi zbog poboljšane sigurnosti u prometu. U dužim danima uživat ćemo sve do 29. listopada, kada se ponovno vraćamo zimskom računanju vremena. Nogometaši Osijeka konačno su ostvarili pobjedu u gostima i bio im je to tek 3. trijumf na strani ove sezone. Bijeloplavi su svladali Slaven Belupo u Koprivnici s 1-0 i ta 3 boda bit će im iznimno važna u borbi za 4. mjesto i izlazak u Europu. Konačno su slavili bijeloplavi 3 boda i to na strani gdje nisu ostvarili pobjedu još od prošle godine
i tako ipak uljepšali Uskrs sebi, ali i svojim navijačima kojih je bilo dosta u Koprivnici. Vrlo neugodan je protivnik Slaven Belupo koji pak je morao potpisati poraz. Osijek je igrao dobro prvo poluvrijeme i osim gola Mjereza morao otići barem na 2-0, a onda se utakmica u nastavku ponovno usmjerila u nervozu u kojoj je Osijek ipak uspio sačuvati prednost za konačnu pobjedu. Bila je bitna pobjeda, bitno je počet dobijati, naravno kupiti bodove, želimo biti četvrti. Znali smo prije utakmice da ovo neće biti lijepa utakmica jer teren ne dozvoljava ovdje ni lijepe utakmice nikakve. Mislim da smo čak i zasluženo dobili, ok, prvo poluvrijeme je bilo jako dobro, drugo jesmo malo pali, ali to se desi kad oni isto izađu tako reći on na sve ili ništa. I moramo biti zadovoljni s ovom pobjedom. Mislim da ipak na kraju pobjeda je apsolutno zaslužena, da smo bolje ušli u utakmicu, zavali smo gol na početku, nakon toga smo još imali jednu 100% šansu, imali smo puno situacija gdje možda i zahvaljujući terenu nismo odirali zadnji pas, jer je bilo zaista dosta prostora. Drugo problem smo malo pali, mislim da smo pravo vrijeme reagirali sa zamjenama. Evo, danas su dobili opet ti mladi dečki šansu i Matković i preko Draca od prve minute i Vrbanac, Bukvić posle toga, tako da evo, dosta to nama ide tako kako ide ove sezone. Dosta smo uveli mladih igrača. Za Osijek je bilo važno da dobro uđe u utakmicu i prvi povede, što je i učinio, jer u većem broju utakmica bio je suprotan slučaj, loš ulazak pa rezultatski minus iz kojeg se kasnije teško vraćao. Nismo baš razmišljali o tome kako smo prijašnju utakmicu uzimali loše, nismo o tome uopće govorili, već smo se više koncentrirali na to kako ćemo igrati, šta smo se dogovarali i pokušali smo to prenijeti na teren. Neke situacije su bile dobre, neke manje dobre, normalno. I jedino mi je žao što smo, što nismo održali to i drugo poluvrijeme, ali dobro, ponavljam, nešto se pita i Belupa. Jel? Analizirajući teren i protivnika, htjeli smo, znači, da odigramo visok pritisak na njihovu zadnju liniju, da bude što manje tih dugih lopti. Dosta smo toga uspijevali, onda smo malo u jednom trenutku pali. Leo, dosta se vuklo kod nas i posjesnog straha, ili kada odigraš fantastičnu utakmicu, kao recimo s Dinamom, ne pobjediš, tako da puno puta smo dobili ove godine i golove iz nekakvih prekida i u zadnjim minutama, tako da evo, na kraju je najbitnija pobjeda, on te na utku zaista nam treba. Osijek je ovom pobjedom u Koprivnici otvorio niz od tri uzastopna gostovanja, a sljedeća utakmica ponovno je u petak protiv posljednje plasiranog Rudeša u Zagrebu. Biće to prvi susret na stadionu Rudeša, gdje domaćin zna biti iznimno neugodan, a za Osijek će ta utakmica biti od velike važnosti. Nova tri boda definitivno bi značila izlazak iz krize i najavila bolje dane za Osijek u borbi za željeno četvrto mjesto i Europu. Ako volite šetnje gradom te biste dodatno željeli upoznati Osijek, sutra se možete zaputiti na besplatno turističko vođenje uz Stanka Subotića. Okupljanje je u 16 sati isprekom katedrale Svetog Petra i Pavla, nakon čega kreće obilazak gradskih ulica i znamenitosti. Danas smo imali puno sunca i visoke temperature, a hoće li tako biti i ostalih dana, zna prognoza Kristijana Božarova. Vrijeme će na Uskrs u Slavoniji i Baranji biti djelomično sunčano i toplo. Vjetar većinom umjeren južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura od 9 do 12, najviša dnevna od 24 do 26 Celzijevi stupnjeva. U Osijeku i okolici u nedjelju će biti djelomično sunčano uz uglavnom umjeren južni i jugozapadni vjetar. Temperatura ujutro od 9 do 12, danju od 24 do 26 stupnjeva. Biometeorološke prilike će biti osrednje. U ponedjeljak će biti djelomično sunčanih i oblačnih razdoblja. Kasno poslije podne i navečer mjestimično će biti kiše ili pljuskova. Vjetar umjeren, južni i jugozapadni, a navečer sjeverozapadni. Jutarnja temperatura od 10 do 13, a najviša dnevna od 25 do čak 28 Celzijevih stupnjeva. Utorak donosi hladnije vrijeme uz izmjenu sunca i oblaka. Povremeno može biti kiše, a poslije podne i pljuskova. Puhat će slab do umjeren jugozapadni i zapadni vjetar. Temperatura ujutro između 8 i 11, danju od 15 do 18 Celzijevih stupnjeva.
Prognozom vremena završavamo subotnje STV vijesti. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.